I više od tri desetljeća nakon, grad heroj živi. U spomena 18. studenoga 1991. kada je nakon tromjesečne opsade pripadnika bivše Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi slomljena obrana Vukovara, gradskim ulicama u koloni sjećanja prošle tisuće ljudi iz svih dijelova Hrvatske. Podršku u danima teške sjete tradicionalno su im pošli pružiti i Dubrovčani, a među njima i dubrovački branitelj, rođeni Vukovarac Vitomir Bajac. Evo, pored svih ovih najava o kolonama, vamo tamo, znači mi sve prošlo lijepo, kulturno, dostojanstveno, ljudi su osjetili potrebu da odu dostojanstveno, odat počast žrtvi Vukovara. Koliko god su to pokušali ispolitizirati, pojedinci nisu uspjeli. Mislim da je ove godine, stvarno ja dolazim već 20 godina, ove godine najviše ljudi došli. Kolona sjećanja duga je 5,5 km od Vukovarske bolnice do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata prepunom bijelih križeva kao simbolu masovne grobnice, najveće u zonu na Ovčari iz koje je ekshumirano čak 200 žrtava koji su nakon sloma obrane ovog grada odvedeni iz Vukovarske bolnice i brutalno ubijeni. Najgore što kad gledamo po Vukovaru ostalo je ožiljaka još uvijek, dosta zgrada nije završeno, šta nam, ali to će sve riješiti. Ali u čovjeku koji su ostali ožiljci, to se ne može izbrisati, ne može se zaboraviti. A još je najteže što nije niko se potrudio da se to nekoga sankcionira koji je doveo do svega ovoga zla. Tijekom tromjesečne agresije na Vukovar ubijeno je 2717 hrvatskih branitelja i civila. U srpske koncentracijske logore odvedeno je oko 7000 zarobljenika, a iz grada je prognano oko 22000 Hrvata. Stotine djece ostalo je bez svojih roditelja. Na popisu nestalih osoba iz Domovinskog rata još su 374 osobe kojima se svaki trag gubi te teške jeseni. To je, recimo, dobar dio domaći ljudi, domaći Srba tu koji je bio ostao, znaju što se događalo. Neću reći šta je. A pored toga ima, bilo je još uvijek živi svjedoka koji su prošli gdje kalvariju, koji su bili određeni za spaknuća i sretnim okolnostima, što se kaže, izvukli se. I svjedočanstva ta su zapisana, predata državnom odvjetništvu, još nije ništa poduzeto po tom pitanju. E, to je najgore. Najviše boli činjenica da previše majki još uvijek traži bilo koji trag svojih sinova više godina nego su oni imali kada su nestali. A da ne pričam onoga što ljudi drže u sebi, u duši, neće ispoljavati jer se boje ili reći ili silovana žena kad sretne nekoga od tih silovatelja koji su tu, ne smije nikome reći jer se boje reakcije obitelji. Da ne bi neko onda od obitelj nešto napravio, pa će završiti u zatvor. Tu su problemi. Bajac svima onima koji su ostali, svima onima koji još uvijek vraćaju život u ovaj grad heroj, poručuje da ne odustaju, iako je često teško. Ne smijemo dozvoliti ono što smo izvojevali u Domovinskom ratu, da izgubimo u miru radi nečiji, što se kaže, absurdni poteza politički i nerada, ili nekakvi čudni sporazuma koji su potpisivali. Politički sporazum o Sanader sa SDSS-om koji je kamen spoticanja za ovo područje, kamen spoticanja hrvatskog naroda. Sve to, nažalost, kaže Bajac, igra politike na uštrb Vukovaraca i vukovarskih branitelja. Sjećanje se kao i posljednjih desetljeća obilježilo i u našem gradu, u Vukovarskoj ulici u kojoj su s pijetetom zapaljene svijeće. Svjedoci vremena pak nikada neće dati da se zaboravi. Uz stihove hrvatskog glazbenika i reći ću vam samo još jednu stvar, zapamtite Vukovar.